Glava 21. I Gospod pohodi Saru kao što bješe rekao i učini Gospod Sari kao što bješe kazao. Jer zartrudnje i rodi Sara Abramu sina u starosti njegovoj u isto vrijeme kad kaza Gospod. I Abram nadjede ime sinu koji mu se rodi, kojega mu rodi Sara, Izak. I obreza Abram sina svojega Izaka, kad bi od 8 dana, kao što mu zapovjedi Bog. A Abramu bješe 100 godina, kad mu se rodi sin Izak. A Sara reče, Bog mi učini smijeh, kogod čuje, smijaće mi se. I reče, ko bi rekao Abramu da će Sara dojiti djecu? Ipak mu rodih sina u starosti njegovoj. A kad dijete doraste, da se odbije od sise, učini Abram veliku gozbu onaj dan kad odbiše Izaka od sise. I Sara vidje sina Agare Egipćanke, koja ga rodi Abramu, gdje se podsmijeva, pa reče Abramu, otjeraj ovu robinju sa sinom njezinim, jer sin ove robinje neće biti nasljednik s mojim sinom, s Izakom. A to Abramu bi vrlo krivo radi sina njegova. Ali Bog reče Abramu, nemoj da ti je krivo radi djeteta i radi robinje tvoje. Što ti je god kazala Sara, poslušaj, jer će ti se u Izaku sjeme prozvati. Ali ću i od sina robinjina učiniti narod, jer je tvoje sjeme. I Abram ustav ujutro rano, uze hljeba i mješinu vode i dade Agari metnuvši joj na leđa i dijete i otpusti je. A ona, otišavši, lutaše po pustinji Bersabejskoj. A kad nesta vode u mješini, ona baci dijete pod jedno drvo, pa otide koliko se može strijelom dobaciti i sjede prema njemu jer govoraše, da ne gledam kako će umrijeti dijete. I sjedeći prema njemu, stade iza glasa plakati. A Bog ču glas djetinji i anđeo Boži viknu s neba Agaru i reče joj, što ti je Agaro? Ne boj se, jer Bog ču glas djetinji odande gdje je. Ustani, digni dijete i uzmi ga u naručje, jer ću od njega načiniti velik narod. I Bog joj otvori oči, te ugleda studenac i otišavši napuni mješinu vode i napoji dijete. I Bog bijaše s djetetom, te odraste i življaše u pustinji i posta strijelac. A življaše u pustinji Faranu. I mati ga oženi iz zemlje egipatske. U to vrijeme reče Abimelech i Fikol, vojvoda njegov Abramu, govoreći, Bog je s tobom u svemu što radiš. Zakuni mi se sada Bogom da nećeš prevariti mene ni sina mojega, ni unuka mojega, nego da ćeš dobro onako kako sam ja tebi činio i ti činiti meni i zemlji u kojoj si došljak. A Abram reče, hoću se zakleti. Ali Abram prekori Abimeleha za studenac koji uzeše na silu sluge Abimelehove. A Abimeleh reče, ne znam ko je to učinio, niti mi ti kaza, niti čuh to danas. Tada Abram uze ovaca i goveda i dade Abimelehu i uhvatiše vjeru među sobom. I Abram odvoji 7 jaganjaca iz stada. I Abimeleh reče Abramu, što će ono 7 jaganjaca što si ih odvojio? A on odgovori, da primiš iz moje ruke ono 7 jaganjaca, da mi bude svjedočanstvo da sam ja iskopao ovaj studenac. Otuda se prozva ono mjesto Bersabeja, jer se ondje zakleše obojica. Tako uhvatiše vjeru na Bersabeji, tada se diže Abimeleh i Fikol vojvoda njegov i vratiše se u zemlju Filistejsku. A Abram posadi luk na Bersabeji i ondje prizva ime Gospoda Boga vječnoga. I Abram življaše kao došljak u zemlji Filistejskoj.